Interview media servisa Kada je prije deseta godina iz dalekog Benina u srcu Afrike stigao u Zagreb, nije ni slutio da će mu Hrvatska postati drugi dom. U međuvremenu je doktorirao, a Boži ga je poziv doveo na mjesto kapelana Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Poštovani slušatelji i gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Kristina Tomljanović i čast mi je u intervju tjedna medija servisa ugostiti velečasnog odjelona Singboa, s kojim ćemo se dotaknuti brojnih crtica iz njegovog izrazito zanimljivog životnog puta, te ćemo povodom uskrsa razgovarati o su tog najvećeg kršćanskog blagdana, običajima i porukama nade, koji su nam sada svima i više nego potrebne. Hvala nisu si Marija. je, hvala na pozivu. Vaša životna priča je iznimno zanimljiva, kako je jedan mladić iz malenog siromašnog sela u srcu Afrike postao omiljeni studentski kapelan i kako ste se prilagodili na drugu kulturu, drugi način života. Pa prije svega, da, iz jednog neznatnog, nepoznatog sela Čak i tražim ima li već na Google- još uvijek nema, mogu se da se ne mogu naći na Google, ali e, e, možemo reći da tu Boži putevi ne, pre, ne poznaju e, neku malenost ili e, u smislu da je ta malenost znači zaboravljenost, nego jednostavno kada on želi e, nešto činiti s čovjekom pronađe puteve da to čini. I, druga moja moda prednost je u tome što pripadam katoličkoj crkvi u kojoj nema granice, gdje god, koju god crku ulazim po svijetu, uvijek sam dobro došao jer sam član te crkve, tako da nije bilo teško prilagoditi se na taj način, jer toj crkvi, odnosno novoj sredini koja je Hrvatska meni postala prije evo, 16 godina i mogu reći da sam Bogu zahvalan što je vodio moj put baš baš do, do Hrvatske, mnogi se pitaju kako nisi izabrao neku veliku zapadnu zemlju, europsku zemlju. Ja kažem nisam ni izabrao Hrvatsku nego je Bog htio da u tako bude. Tako da Bogu sam zahvala na tome i na dobrim ljudima s kojima se susrećem ovdje koji čini zapravo moj život ovdje ugodnim. Dotaknimo se nakratko vašeg djetinstva, bilo je teško, borili ste se, bili ste u velikoj obitelji, zapravo ste bili jedini koji je išao u školu. Kako je rezultirala ta vaša velika motivacija za obrazovanjem, u kojoj mjeri vam je pomogla pri misionarstvu evangelizaciji u Beninu? Da, dakle, u mojoj obitelji moje tri starije sestre nisu išle, nisu nikada bile u školi i Moji roditelji nisu nikad bili u školi, prema tome nisam imao nekoga koji bi me potaknuo na to, nisam imao nekog uzora, nekog primjera, nego kada su evo, djeca iz mog sela, od onih obitelji koji su mogle priuštiti svome djetetu u školovanje jer tamo se školarina plaća, dakle kada su ta djeca krenula u školu nekako sam ostao sam u, u doma, nemam se s kim igrati. Tako da sam nekakvom svojom djeti, djet, dječijom znati željom krenuo za njim, pa sam znao biti uz prozor da vidim, da čujem što, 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 oni rade, što je to uopće škola. Dok me nisi učitelji počeli pušati u školu, dakle vidi da, da sam voljan i da želim, i premda zaista nisam znao o čemu se radi, ali što više sam slušao, što više sam učio, to sam još više zavolio, što je bilo na čuđenje i na zapravo iznenađenje moje roditelja, jer ni oni sami nemaju pojma što djeca inače rade u školu. Gotovo kao, maknite se da roditelji imaju malo mira doma, tako nekako ovoga, su shvatili školu i Bogu hvala i kroz takve uvjete e, sam uspio. Naravno da je bilo i situacija kada nisam mogao i platiti školarinu pa su me izbacivali iz razreda, ali kako obično kaže, kažem, kako obično kažem, tada sam bio pametno dijete pa, pa sam uvijek pisao do, dobre ili najbolje testove pa su me pustili u više razrede, tako sam završio s, e, e, osnovnu školu pa kasnije srednju školu. Da, bilo je teško, ali e, kada čovjek nosi motivaciju možda ne znajući baš iz čega i kada svaki dan zna da Bog je s nama, Bog vodi moj život i e, on zna zašto se ide u školu, ja ne znam, a roditelji moji ne znaju, onda kasnije ipak shvati kad ima on svoj plan, kada se pouzdam u njega, sve vodi na dobro. Mnogo radite s mladima, omiljeni ste među studentima, obraćali vam se mladi što ih najviše tišti, na koji način zapravo radite s njima? Pa meni je drago e, zbog ove moje službe na Hrvatskom katoličkom sveučilištu već ova peta godina i zaista na početku sam bio da sam skeptičan, sam rekao imaju svoje predavanje kad će oni uopće imati vremena e, za neke duhovne potrebe. Međutim, nije bilo dana da nisam imao razgovor bilo sa studentima, bilo sa našim nastavnicima ili djelatnicima, pogotovo sa studentima je, bio, je zanimljivo po tome što stvarno nose, nose puno toga u sebi. Društvo utječe često puta negativno na njihova nadanja, na njihove, njihova opravdana očekivanja. To su problemi izbora bilo životnog partnera ili partnerice, e, to su dakle problemi ljubavne naravi, to su obiteljski problemi s kojima se muče. To je pitanje poštenja u društvu, kojim putem ići. Dakle, kako doprinijeti nekakvom bolitku društva kojem pripadaju. Svjesni su li opote zemlje u kojoj žive, žele biti tu, žele pomagati toj e, e, svojoj zemlji ali uvijek nađu na neke kočnice pa onda kroz razgovor s njim puno toga se razotkriva puno toga se rekao bih učvršćuje u smislu nade i, i boljih e, stavova prema budućnosti prema tome e, ja nisam skeptičan što se tiče mladi ljudi e, e, danas će, će ih se etiketirati oni su ovakvi oni su onakvi ali nisu baš takvi kako ljudi obično kažu barem moje iskustvo sa studentima na, na dnevnoj bazi je tako da ima među njima prekrasno, prekrasne ljudi a, a drugo, koji, koji svojom vjerom zapravo zaražuju svoje, svoje obitelji tako da često puta i roditelji njihovi neki članovi obitelji dolaze na razgovor na svoje učinište, ne da bi bili kao majka, dolaze po informaciju ne, nego jednostavno i vide da ima nešto treba na toj duhovnoj razini tako da evo, Bogu hvala na, na tim prekrasnim ljudima koje sam evo, upoznao tijekom ove moje službe. U Beninu ste organizirali veliku akciju izgradnje doma za neizbrnute djevojčice. Možete li nam reći nešto više o toj hvale akciji? Da, dakle, prije nekoliko godina, evo već od kad sam u Hrvatskoj, dosta ima ljudi i prijatelja iz Hrvatske koji idu sa mnom tamo, koji žele vidjeti odakle sam, iz ljubavi prema meni iz ljubavi prema africi prema beninu i onda evo neka ideja je nastala u jednom, s jednom grupom koji, koja je htjela nešto učiniti za, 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 za moje selo tada su me pitali koji su moji planovi stvarno sam tada nosio već veliku želju graditi sagraditi neku, neki dom neko prihvatilište za djevojčice bez roditelja zašto baš djevojčice zato što tamo evo imamo još taj mentalitet ne ulaže se, rekao sam, moje tri stare sestre nisu bili u školi. Dakle, kada treba koje djete poslati u školu, onda prije se šalju dječaci nego, nego djevojčice. Ako i ostaju bez roditelja iz ovih onih razloga, da li smrtni slučaj, redovi često puta zbog raznih bolesti tamo, onda je njihova, da se tako izrazim, sudbina zaista upitna ili se rano udaju ili rade po tržnicama ili su e, kod e, ljudi koji evo dip, koji dolaze iz raznih razloga iz europskih zemalja pa su tamo kućne pomoćnice dakle nema budućnosti ovdje onda smo evo krenuli e, e, i sagradili smo taj dom i od 2015. funkcionira tako da trenutno imamo 34 e, djevojčice ova božićna akcija koju smo napravili nije samo za tu te djevojčice u domu nego za svu djecu u selu tako da evo, za Božić, evo, bio sam tamo, imali smo 850 djece na, na Božićnom ručku u župnoj crkvi, najprije misa i onda u dvorištu e, e, objed. Dakle, kada vidite da se djete veseli jednoj e, boci Coca-Cola pola litre ili, ili fante ili ne znam što, ili bilo kojeg soka, jer je to njemu, to, je, to se dobiva samo za Božić, ali onda čašu nečega, za Božić ili za Uskrs. I onda vidite da on ima sada napokon pola svojih litra, ovoga, litre ovoga nečega od, od soka, onda da vidite koliko radosti onda vidite zapravo toliko je malo ovdje je potrebno, netko daje 50 kuna a stvaramo radost sada tamo za, za, za veliki broj djece. Tako da mi je drago zbog te akcije koje smo uspjeli napraviti i zaista ovim putem zahvaljujem svima koji su dali pa makar svoju kunu jer su dali toj djeci veliku, veliku neopisivu radost. Vrijeme je korizme, svi kršćani se pripremaju da dostojno i spokojno dočekaju uskrs. Koje je važnost korizme? Pa korizma zaista je, rekao bi da je naš život satkan od raznih trenutaka koje mogu smatrati korizmenim trenucima, zato što uvijek se susrećemo sa nekim poteškoćama u životu, nekim dilemama, nekim očekivanjima, pa bilo unutar naših obitelji, bilo u osobnom životu tako da život ljudski život je prožet korizmom. Ali opet to je ujedno vrijeme ako ostajemo u ovom okviru liturgijskog vremena. To je vrijeme koje nas vraća. Rekao bi nositi dvije dimenzije. Prva dimenzija je naravno duhovna dimenzija da se prisjetimo o tajstva našega spasenja Isusa Krista koji je svojom mukom nama dao život, ali i kroz taj život da svačamo da stvarno to je nešto što se mene osobno tiče. Nije neka, neki život za neku bezimenu masu, nego stvarno to ide meni. Dakle, radi mene je on umro na križu i donio mi je spasenje. Kada sebe stavimo u taj kontekst osobnog doživljaja od tajstva spasenja, onda dru, proživljavam korizmu drugačije. I na drugo, druga razina je ta psihološka razina koju vidim kroz korizmeno vrijeme. Mnogi ljudi, svjesni ili nesvjesni u društvu, da li su vjernici ili ne, Ipak nam je drago znati, ok, sada korizma, malo ću se potruditi oko ovoga, oko onoga, pa će biti razna odricanja, opravdana ili neopravdana, nebitno, ali barem na, na u društvu osjećamo ipak nešto da ne se nešto drugo događa, nešto drugačije događa i tu mislim da je to ljepota i korizmenog vremena, ali kažem naravno najvažnija je ona duhovna dimenzija koja nas vodi uskrsu. Objavili ste knjigu kršćanskih razmišljanja o će proći s Kristom kroz korizmenu svakidašnicu. O čemu se točno radi? Da, to je ovoga knjiga koja je nastala ne zato što sam htio pisati knjigu kao i druga koja je prošle godine izašla, Evanđelske mrvice za unutarnju ekologiju. Dakle, da, ta knjiga koju spominjete, to su moji neke, neka moja razmatranja, Neki moje propovjedi koji su vjernici snimili, a da nisam ja znao da su snimili pa su znali poslati meni testove, pa dosta se toga nakupilo, pa neki su rekli pa daj pretvori to u neku knjigu, pa sam malo pokušao prilagoditi korizmenom vremenu, jer svakako, evo, kao što kaže naziv, Oluja će proći, to je rečenica Blaženog Alojza Stepinca, Oluja će proći, a Bog ostaje za uvijek. Korizmeno vrijeme je nekako, po mom sudu, olujno vrijeme. Vrijeme kada postajemo svjesni nekakvih svojih poteškoća, unutarnjih oluja, dilema po problema. I onda ako idemo s Kristom kroz to vrijeme, kroz tu oluju, pa on će to sve utišati kao što je i radio u životu svojih učenika. To su zapravo moja kratka razmatranja koja polazi ili od nekog konkretnog životnog iskustva ili koji jednostavno od nečega iskustva, neke dogodoštine, evo, da, ba, da Božja riječ tada bude živa kroz to vrijeme. Pet minuta čitanja, dvije, tri, pet minuta čitanja svaki dan u korizmi, to je nekako sam htio vijenicima ili ljudima dobre volje dati tu mogućnost da korizma bude malo drugačije. Nalazimo se u velikom tjednu spomenu na posljednje Kristove dane. Koji je značaj svetoga tjedna? Da, dakle, veliki, dakle imamo sve trodnevlje, veliki četvrtak, petak, subota, to su posebni dani, najprije veliki četvrtak kada se spominjemo ustanovljenja Euharistije, bez koje zapravo bi naša vjera ostala samo iz crkva na kraju krajeva, ostala na nekim, nekim površnim pobožnostima, ali je Eukaristija ipak Isus se nama daje, ne da je nam se ostavio pa je, nema više brige s nama, ne, svaki put se utjelovljuje, daje nam se, e, mnogi vjernici stvarno u tome nalaze ispunjenja. Onda imamo i ustanovljenje svetog reda, pa sam Bogu zahvalan na svim tim onim svećenicima koji unatoč svojim nedostacima, manama, često puta su pod povećalom i gleda se samo kada će nešto pogriješiti pa se to ističe, a da pritom zanemarujemo i silno mnoštvo svećenika koji stvarno skromnosti svojih sredina rade svaki dan i, i čestitam im na, to, na tome i, i zahvaljujem e, e, svoji braći e, e, svećenika nam svemu što radi. Veliki petak nam dođe kao e, dramatični trenutak Kristove muke kristove smrti ali isto tako stavlja pred nas i pitanje naše konačnosti prolaznosti koje moramo biti svjesni i rekao bih da veliki petak je zapravo granica iz koje počinjemo razmišljati o svome životu posložiti nekako svoj život da ne zaboravimo da će doći taj dan u našem životu ali evo bogu hvala dolazi velika subota odnosno nedjelja koja daje još drugu dimenziju da petak veliki petak nije vječan nego je to prolazan trenutak u našem životu i naš život ima puno trenutaka, velikih petaka, ali da će uskrsnu, uskrsnu će osvanuti. Za koji dan slavimo najveći kršćanski blagdan, što je uskrs iz perspektive vjernika lajka? Uskrs to je upravo ono što sam malo prije kratko istaknuo, dakle kao što kaže Sveti Pavo, da Isus nije uskrsno uzalud je naše propovjedanje i uzalud naša vjera. I to je zaista ono što, pokazuje da čovjekov život na zemlji, koliko god završava ponekad ili redovito, sa smrću to ne znači da, da, je to odlazak uništavilo i da je to sve što je osvario, da je to besmisleno. Ne, baš zbog toga što kao, Isus, kao što je Isus uskrsno pa nam je i obećao, dio nišvo u tom uskrsnuću, onda za nas vjernike uskrsnuće baš stoji kao, rekao bih, najljepša točka našega života, i, i najljepši i najveći događaj našega života bez toga zaista svaki život bi bio besmislen koji se bitan sadržaj Kristovo uskrsnuća odnosi na današnjeg čovjeka počestog poraženog brojnim problemima i izazovima pa ostanimo u kontekstu pandemije dakle mi, mi smo kroz pandemiju i, i koja još traje imamo iskustvo vlastite krkosti vlastite nemoći S je razvijena mi koristimo ove medije za, da bismo došli do slušatelja i gledatelja Bogu hvala na tome. Ali e, e, vidimo i na nekim drugim razinama da smo moćnici u, u, u tom tehnološkom razvoju, ali ova pandemija nam pokazuje koliko smo zapravo slabašni, krki i, i rekao bih ograničeni I da, i da bez Boga ne možemo ići dalje. Mi smo se povlačili u svoje kuće, svoje domove, i to je na početku bilo zanimljivo, sad više nikome to ne paše i to je normalno. To su te pobune u nama, koji je zapravo uskrs na toj duhovnoj razini, jer uskrsnuće na duhovnoj razini jednostavno kaže svaki trenutak patnje, svaki trenutak određenog osjećaja nemoći, svaki trenutak kada imamo i čak osjećaj da nas je Bog napustio, jer neki gledaju kroz ovo kao neku Božu kaznu i time se nikako ne slažem, ali svaki takvi trenuci zapravo uvijek moraju nositi, rekao bih, znak uskrsnuća, a to je da ovo neće biti vječno stanje u kojem ćemo se nalaziti ovo nije smak svijeta ovo je smak određene određene vizije svijeta koje imamo e ali hoćemo li nešto naučiti od toga ja mislim da nam uskrs dođe baš da nam kaže ne gubite nadu sve će biti dobro ovo će proći oluja će proći <laughs> kada smo već spomenuli probleme i koronavirus kakva je situacija s koronavirusom u africi pa na početku su mnogi najavili da u africi će biti toliko toliko smrtnih slučajeva milijuni milijuni su, su bili brojke ali evo, u, išao sam preko leta, tamo išao sam za Božić, kao što sam malo prije spomenuo. I Bogu hvala, oni su tamo daleko zabrinuti za nas nego što mi smo za njih. Jer tamo, koliko sam evo vidio u barem u Beninu, u mojoj zemlji, svi nose svugdje masku na otvoreno i tako dalje. Ali, evo, živim negdje blizu groblja, groblja, nisam primijetio da je sada neki veći promet, što se tiče sprovoda. Uh, obišao sam namjerno neke bolnice da vidim kako je situacija, nisam primijetio da ima tu neki veliki broj zaraze tako da mogu reći da sigurno klima tamo pomaže da, da se zaraza ne širi toliko i mogu reći bogu hvala što je nekako poštedio barem donekle taj narod koji kada gledamo zdravstvene mogućnosti evo da, da nemaju ljudi nemaju tamo zdravstveno osiguranje ja ne poznam nisam poznavao što je to dok nisam došao u hrvatsku i moji roditelji nemaju ni moja braća. Dakle, kada gledamo to, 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 je taj kontekst da kada se razboliš moraš sve platiti u bolnici i onda mnogi će bez veze umrijeti zato što nemaju mogućnosti da mislite da tamo zaraza bude tako jaka kako je ovdje. Onda, evo, to, to bi bila tamo baš taman smak svijeta. Ali mislim, Bogu hvala, tamo je situacija jako dobra, barem prema onome što sam ja vidio u svojoj zemlji. Osim koronavirusa, ljude su dodatno uznemirili nedavni potresi. Kako im pomoći da se bolje nose s time? E, nikada u životu nisam se osjećao toliko nemoćnim koliko sam kada je bila, kada bio barem prvi potres, za drugi nisam bio tu. E, ja sam evo, po službi ono, onaj koji treba tješiti ljude, ali moram, moram priznati da sam u tom trenutku zavapio za nečijom utjehom. I to, to, je, to je nešto što stvarno je, je, je strašno. Ok, možda neki narodi su naviknuti na to, pa onda postaje svakodnevica njihovog života, ali nama je ovo bilo prestrašno. I žao mi je E, zbog svih onih koji su izgubili i svoje domove ili evo u, u Zagrebu Ana Mariju koju smo izgubili a, a, ili po, po e, Petrinje Sisku koje sam obišao e, jer su i tamo naši studenti evo, e, to, to, su, to, su, drame to su drame, međutim evo nekako imam osjećaj da sada se, se, se vraćamo polako samo ono na što bih htio upozoriti je da e, na početku bude velika euforija, svi žele pomoći i tako dalje, Više puta sam volontirao u vam domu u, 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 u Sisku. Lijepo je da su ljudi su se odazvali svakakvim sadržajima, ali mislim da je sada vrijeme kada i moramo nastaviti misliti na njih, jer kada prođe vrijeme euforije, brzo ljudi zaborave. Da i dalje su u problemima i dalje su potrebni naše blizine, tako da nemojmo i zaboraviti. Vratimo se ipak na ljepše teme. Što zapravo čovjeka čini sretnim i koji je smisao života? <laughs> To je teško pitanje i to je pitanje koje često puta i studenti postavljaju ne samo i smisao nego je pitanje prema kojoj istini treba živjeti jer ima toliko istina u životu da čovjek više ne zna što je to istina. A drugo, smisao života, da. Po mom sudu prema na, na temelju mog iskustva nisam nalazio smisao svoga života u nekom krajnjem siromašvu. niti evo boraveći ovdje promatrajući ljude, niti nalazim smisao svoga života u nekom krajnjem ili velikom bogatstvu. Po meni je smisao života je zapravo ljepota svakodnevice. Dakle ovaj običan susret, ovaj, neka obična kava, a Bogu hvala u Hrvatskoj imamo tu kulturu kave u krvi. I, i dakle neka, neki banalni razgovor s nekima. E, moja, moja svakodnevna sabranost u molitvi. Dakle, to su sitne stvari koje čovjeku daju zaista ispunjenje. I tamo gdje je ispunjenje, tamo je zapravo i smisao. Ali često puta govorimo o smislu života kao nečemu što treba čovjek postići kao neki duhovni standard, ali zapravo ne postoji takav duhovni standard, e, e, nego smisao života se ostvaruje. Kroz redovitost naših obveza, svakodnevnih obveza ponekad bude naporno, ponekad bude ležerno, ali moramo biti svjesni sebe, svjesni svoj duhovni, tjelesni, psihičkih potreba da znamo ponekad reći stop i da, da, da dođemo do sebi. Rekao bih i da primjećujemo sebe I da ne trčimo samo po ovom svijetu Kao da spas svijeta Ovisi o nama, ne ovisi o nama Ovisi to o Bogu I za kraj, koju poruku biste poslali našim slušateljima I gledateljima, poruku nade Koja je danas svima i više nego potrebna Pa ono što bih rekao je sljedeće Dakle, Hrvatska, što god tko mislio Je za mene prekrasna država, država Prekrasna zemlja Po prirodnim, prirodnim resursima I raznim sadržajima I, i tu ne, ne smijemo samo gledati i očekivati da nam političari srede život. Svatko od nas može tamo gdje je napraviti nešto za sebe, za svoju obitelj, da bude sve lijepo. Prema tome nastojimo nekako ići tim putem, jer previše očekivanja može nas voditi do određenog rado, razočaranja, a da pritom ne budemo svjesni da smo mi dijelom krivi za to. to. To je prva stvar koju bih rekao. Druga stvar, da unatoč ovim poteškoćama kroz koje prolazimo, zaista s nama je Bog na putu i moje služba je tako da sam imao susrete s ljudima koji su svjedočili o, o zaista velikoj Božoj dobroti u njihovom životu kada se najmanje nadaju, kada su uh, misli da je sve gotovo, ali Bog je taj koji, koj, koj sve rješava ako smo srpljivi prema sebi i prema njemu. Prema tome nastojimo nekako pogledati uh, pogleda, gledati tu pozitivnu stranu našega života i nemojmo uh, misliti da, da će netko drugi riješiti to umjesto nas. Ako se držimo Boga, bit će sve dobro. Kako kaže Blaženja Lojze Stepinca. I se pinac, eh, eh, ko se drži Isusa, njemu sve bi, biva lako. To je moje iskustvo osobno. Ja vjerujem da je to, mož, to može biti iskustvo svakog čovjeka. Hvala vam na razgovoru. Bogu hvala, hvala vam na pozivu. Intervju Medija Servisa.